Mala dvorana sportskog centra Franko Mileta u Labinu jučer je bila centar poduzetništva Istre. Ondje je održana sjednica gospodarskog vijeća HGK Županijske komore Pula, na kojoj su između ostalog dodijeljene plakete Zlatna kuna najuspješnijim istarskim tvrtkama. Uz sve ono što mi znamo i ponosno govorimo da je istarski turizam vrlo razvijen, vrlo na visokoj konkurentnoj ljestvici i srećom ove godine su i rezultati bili jako dobri i još uvijek traju. Veseli nas svih što su zaista najbolje tvrtke po podacima objektivnim, tvrtke iz proizvodnje. Dakle, prerađivačka industrija u Istri zaista ne da postoji, nego raste. U kategoriji malih trgovačkih društava Zlatna kuna uručena je trgovačkom društvu Paba Krapović Buzet, a u kategoriji srednjih trgovačkom društvu Hempel iz Umaga. Labinska tvrtka Karel Adriatic i ove je godine proglašena najuspješnijom istarskom tvrtkom u kategoriji velikih trgovačkih društava. U 6 godina uložili smo gotovo 18 milijuna eura u nove tehnologije, proizvodnju i pogone. Ove ćemo godine dostići značajne brojke, govorimo o 250 zaposlenih i zaradi od 60 milijuna eura. Uložili smo uistinu mnogo truda, što dokazuje i ova nagrada, čiji smo dobitnici već 3. godinu zaredom. U ime domaćina grada Labina sve prisutne pozdravila je zamjenica gradonačelnika, koja je istaknula niz odluka kojima je grad Labin od početka pandemije pomagao lokalnom gospodarstvu. Tako smo mi zapravo do danas donijeli 10 setova mjera, 10 odluka kojima smo pomogli gospodarstvenicima, našim i obrtnicima i zapravo smo proračun grada Labina opteretili iznosom od gotovo 1,5 milijuna kuna, međutim vjerujem da je taj iznos bio višestruko dobra stvar za gospodarstvenike i za naše obrtnike u smislu da smo im pomogli poslovanje. Sjednica je započela raspravom o provedbi zelene i digitalne tranzicije, a predstavljen je i projekt Klik Pula. Priznanje HGK za 30. obljetnicu postojanja i uspješnog poslovanja uručeno je Zvijezdanu Jurcoli, direktoru Radio Istre.